Evo, još jednom koristim priliku čestitati Božić i na dolazeću 2021. godinu. Danas sam evo obišao sa ravnateljicom i COVID odjel i htio čestitati onima koji danas ne mogu biti sa svojim obiteljima. To su 40 pacijenata na COVID odjelu, ali zahvaliti se i medicinskom i nemedicinskom osoblju Gospićke bolnice što skrbe o najpotrebitijima, odnosno onima koji su zaraženi COVID-19. Mogu isto tako napomenuti da nam se epidemiološka situacija u Ličko-senjskoj županiji popravlja. Protekli tjedan dana imali smo 186 oboljelih, a 267 izliječenih, dakle gotovo duplo smo imali više izliječenih. I od nedjelje kreće i cijepljenje. Danas, odnosno sutra ćemo vas obavijestiti i koji će prvi, najvjerojatnije štićenik doma za starije i nemoćne biti cijepljen, pa ćete o tome sutra biti obavješteni. Još želim jednom izraziti sućut, u Hrvatskoj ima oko 3.500 onih koji nisu dobili bitku sa COVID-om. Želim njihovim obiteljima i obiteljima u Ličko-senjskoj županiji koji su izgubili svoje najmilije, želim sretan Božić i neka u ovom Božiću nađu svoj mir i nadu i za 2021. godinu. Još jednom zahvaljujem svom medicinskom osoblju Gospićke bolnice, nemedicinskom osoblju, svima oni koji brinu. I evo, bilo je danas i emocija na odjelu, oni dakle nisu danas u mogućnosti biti sa svojim najbližima, pa smo im evo malim darovima, nadam se, barem malo utažili tu žal što nisu sa svojim obiteljima. Vama hvala što ste došli i ravnateljici hvala što je bila s menom u posjeti. Gdje ćete skladištiti novo cjepivo ovdje u Ličko-senjskoj županiji? U Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo će biti skladišteno cjepivo. Mi ćemo dobiti 90 doza u toj prvoj turi i kao što sam rekao, sutra ćete biti obaviješteni gdje će biti prvo cijepljenje i ko će prvi cijepiti, pa se vidimo ako Bog da i u nedjelju. Kad kreće to prvo cijepljenje? U nedjelju, ja mislim u jutarnjim satima. U kojem vremenu su dobivene doze zapravo se moraju iskoristiti? Pa ja ne znam sad ovo Pfizerovo cjepivo da u 5 dana, dakle doza koja se otvori mora biti iskorištena u 5 dana, to je još jedan dodatni moment za organizaciju cijepljenja i nadam se da će to oni koji vode brigu o tome tako i tehnički napraviti. Koliko je bio maksimum zapravo kreveta koji je bio ovdje popunjen i da li taj sad maksimum pada, odnosno imate li ih danas manje od onog maksimuma koliko je bilo popunjeno sa COVID bolesnicima? Evo, ja ću za početak poželjeti sretan Božić svima i zahvaliti se našem županu što je i na današnji dan našao vremena da obiđe bolesnike. Pa zapravo ovaj trenutak imamo 40 pacijenata koji leže na COVID odjelu Gospićke bolnice. Od toga uvijek 15 do 20 pacijenata se još liječe po principu dnevne bolnice. Maksimum kreveta koji smo imali zaista fizički pripremljenih je bio oko 65, uz mogućnost da još i 20-25 kreveta iznađemo. Tako da nekakav maksimalni kapacitet u najgorem scenariju smo računali 90. U jednom trenutku smo imali 55 pacijenata, to je bio maksimum, tako da evo, nadamo se da će i ove mjere uvedene donijeti plodom i da će s vremenom se smanjivati broj pacijenata.